Pa dobar večer i dobrodošli. Dobar večer. Nakon cijelog rasplata situacije sa Agrokorom, Ramljakom i ovim svime što smo danas vidjeli, je li ugrožena stabilnost vlade? Ma ne, stabilnost vlade nije ugrožena. Čuli ste i predsjednika vlade na tiskovnoj konferenciji. Vlada i svi ministri dalje nastavljaju svoj posao. Mi smo danas imali čitav niz sastanaka i u svojim ministarstvima i u samoj vladi oko drugih rješavanja problema, naravno koji su na dnevnom redu. Vi ste tako i potpredsjednik HDZ-a. Imali Martina Dalić i vašu potporu? Odnosno, nanosi li ona političku štetu HDZ-u? Pa, gledajte, najvažnije u ovom trenutku što je rekao i sam premijer, da se nastavlja posao izvanredne uprave, da se ide u proces zaključivanja nagodbe. Kroz nekoliko dana će se naći ime novog povjerenika u razumnom roku. Nanosi li ona političku štetu HDZ-u? Što se tiče potpredsjednice vlade, premijer je o tome rekao sve. A vi što kažete o tome? Pa dogod je postupak izvanredne uprave i samog procesa rješavanja Agrokora pozitivan, a ja mislim da je u ovom trenutku, mislim da potpredsjednica vlade može nastaviti raditi svoj posao. Krenimo onda i na vaš resor. Pelješki most. Žalbe usporavaju početak gradnje Pelješkog mosta. Kada će konačno ta prva lopata? Pa dobro, Pelješki most je evo prošao sve cilje Haribde u posljednje vrijeme i naravno evo došli smo u situaciju da je donijeta odluka o odabiru izvođača, da su dva izvođača koja nisu odabrana izjavila žalbu. Državna komisija to mora i rješava u razumnom roku. Koliko još vremena, koliko vi procjenjujete? Ne mogu kalkulirati sa vremenom. Od kad se kompletira spis u državnoj komisiji, općenito je rok za rješavanje oko 30 dana. Znači, vjerujemo da će to biti kroz ožujak mjesec riješeno. Ono što mi u vladi, naravno i ministarstvu mora prometa infrastrukture, željno iščekujemo kao i svi naši građani da gradnja počne što već prije. Već više od 10 godina se čeka. Je, osigurali smo sredstva, 85% tom iznosu od strane Europske unije. Natječaj je išao u dva stupnja, traje otprilike godinu i pol dana. Sve skupa je to jedan složen i dinamičan proces bio i dugotrajan, ali evo privodi se svome kraju i evo to mogu reći, kao što sam više puta naglašavao, ništa više neće i ne može zaustaviti gradnju Pelješkog mosta. Što se tiče Čiova, dakle, hoće li se most Čiovo ovaj put završiti doista do početka turističke sezone? Čiovo je jedna od trauma koje sam naslijedio, odnosno dolazići na mjesto ministra mora, prometa, infrastrukture. Znate da smo morali raskinuti ugovor, da je došlo do problema sa izvođačem u tom trenutku. Jedno što nam je preostajalo da raskinemo ugovor, Hrvatske ceste su raspisale novi natječaj, zaključen je ugovor i po mojim informacijama koje trenutno imam, kompletno je, sve ide po dinamičkom planu, rok je da se završi posao, ne ide do 56, to turističke sezone. U ovom trenutku radi se na pristupnim cestama, a što se tiče čelične konstrukcije, ona se obrađuje u ovom trenutku u brodogradilištima, a ne sredinom ožujka će to biti ili postavljanje prve čelične konstrukcije na samoga mosta, tako da evo, sve ide kako treba ići za. Nakon presedana sa tunelom Sveti Ilija zatrpani ste zahtjevima da se više ne plaća cestarina ili mostarina. Je li to bio pametan potez? Ma dobro, gledajte, najprije ono što želim reći, malo me čudi da prijedlozi za ukidanje cestarina dolaze od dva bivša ministra. Jedan je bio kratko u vladi, jedan malo duže. Nijedan i drugi nisu se uglovili u koštac sa tim silnim cestarskim dugom. I znate da smo im dužni oko 5,5 milijardi eura, nego je naprotiv njihov doseg bio da mi moramo autoceste prodati ili monetizirati. Mi smo se uglovili u koštac s time i rješavamo taj problem. A što se tiče same cestarine, tunel Sveti Ilija nije autocesta i mi nismo ukinuli nigdje. Što se tiče mosta Krk, on je od davnih dana isplaćen. Postoji zakon o otocima gdje sve fizičke i pravne osobe na otoku Krku i na drugim otocima ne plaćaju most Krk. Znači, država negdje oko 26 milijuna kuna svake godine dotira autocesti Rijeka-Zagreb tu razliku, ali po toj osnovi po kojoj smo mi ukinuli tunel Sveti Ilija, jer je pristupna cesta, znači državna cesta, nije autocesta, po toj logici i Krčki most ima logike da se to dogodi na Krčkom mostu. Kada? Mi ćemo u razgovorima sa Svjetskom bankom, s kojom smo naravno i sa svim kreditorima, jer nama je taj čitav proces vrlo složen, dinamičan i osjetljiv. Ponavljam, duži smo oko 5,5 milijardi eura. Otvorit ćemo razgovore, vidjeti da se... Kada biste mogli imati tu odluku? Pa ne mogu u ovom trenutku licitirati s time. Mi smo tunel Sveti Iliju pripremali dosta vremena, tako da pričekajmo kroz ovu godinu
tu odluku. Ajmo oko dugova cestarskih tvrtki. Oni su, kao što ste sami rekli, veći od 5 milijuna eura. Kako idu pregovori sa domaćim bankama? 5 milijardi eura. Da, kako ide, dakle, pa proces, taj pregovor, da, proces, sa domaćim proces bankama? Proces vlada je, nakon što je donijela pismo sektorske politike, mi smo krenuli u restrukturiranje čitavog cestarskog sektora. On je u financijskom dijelu rezultirao sa izdavanjem međunarodne obveznice od 1,2 milijarde eura. To se sjećate krajem prošle godine, a sada je završavaju se pregovori s domaćim bankoma, iznos oko 2,5 milijarde eura. Kada ćete završiti te pregovore? Kroz desetak dana je to, taj posao će biti završen. Mi ćemo koliko samo, mislite da ćete uštedjeti? Oko 400 milijuna kuna godišnje bi bile uštede samo na kamatama. Uh-huh. Mislim, to je jedna velika reforma koju smo učinili. Ja sam osobno ponosan na nju i mislim da smo napravili dobro. Je li moguće novo poskupljenje cestarina, samo kratko? Ne, izuzev onoga 10% koji je bilo i prošle godine, neće biti dodatnog poskupljenja. Što se tiče Croatia Airlines, sindikati vas optužuju za nebrigu i tvrde da služi za stranačko uhljebljivanje. Je li to točno? Pa ja sam primio sindikate dva puta u posljednjih 10 dana. Razgovori su bili jako dobri i ja sam saslušao sve njihove zahtjeve. Mislim da je bilo i dobrih prijedloga s njihove strane. Gledajte, što se tiče Croatia Airlines, vlada Republike Hrvatske vratila tu tvrtku na popis strateških tvrtki. Mi sada moramo ponoviti natječaj za izbor nove uprave. Zašto godinu i pol dana nema nove uprave? Pa zato što smo ovaj natječaj nismo mogli završiti ili vraćati na popis strateških tvrtki, pa smo iz proceduralnih razloga to moramo ponoviti. Ali gledajte, rezultati u Croatia Airlines su sve bolje. Oni su lani prevezli oko 2,1 milijun putnika, raste im broj i putnika i prihodi. Otvara se nove linije, evo ja ću u petak biti u Mostaru na otvaranje linije Zagreb-Mostar. Uz to su otvorene linije prema Dublinu, Kopenhagenu i tako dalje. Znači, ono što država mora učiniti je da izabere stručnu upravu, to ćemo i napraviti. I naravno u dijalogu sa sindikatima naći najbolje rješenje. I za kraj, sve više nesreća, dakle, na pružnim prijelazima. Koliko je tih crnih točaka i kada kreće njihovo uređivanje? Pa dobro, najprije želim izraziti sućut obiteljima. Upravo što se u nedjelju dogodilo u Zvečaju, mislim da je to zaista jedna tragedija, ali evo, mi smo u ministarstvu prije jedno godinu dana pokrenuli i taj dokument je gotov, nacionalni program rješavanja svih željezničko-cestovnih prijelaza u Hrvatskoj, ima ih 1513. Osigurali smo sredstva i u suradnji sa Svjetskom bankom i iz evropska sredstva, nešto idemo iz kreditnih sredstava, ove godine idemo u taj proces 50 željezničko-cestovnih prijelaza u rekonstrukciju i obnovu. Osigurali smo i tražili smo od Ministarstva financija, mislim da smo to dogovorili, sa prošlom godinom ide oko 1 milijardu kuna ulaganja u željeznički sustav, u infrastrukturu. Kada se tome pridodaju i ti veliki infrastrukturni projekti koje radimo iz europskih fondova, apsolutno nas čeka investicijski boom u željeznici. I evo, to je jedna stvar koja nam nakon cestogradnje dolazi kao jedna pozitivna vijest u Hrvatskoj. Vidit ćemo, pratit ćemo vas i hvala vam lijepo što ste bili večeras gost Dnevnika.